Dnevnik jedne narkomanke. Stranica 104. 28. travnja. Danas su nam vratili neke testove i nijedna mi ocjena nije manja od 4+. Počela sam iskupljati statističke podatke o mladima i o drogi. Ispričat ću ti o tome jednom kad ne budem stalno morala učiti. 1. svibnja. Djed je dobio moždani udar. Dogodio se noću i mama i tata danas idu tamo. Kad mi dođemo iz škole, više ih neće biti. Tako su dragi. Više ih je brinulo što mene ostavljaju nego išta drugo. Sigurno znaju kako sam osamljena i frustrirana i sigurno im je jednako teško zbog djeda kao i meni. Prije sam mislila da samo ja imam osjećaje, ali zapravo sam samo sićušan dijelić čovječanstva koje pati. Sreća je što većina ljudi krvari iznutra, jer bi svijet inače doista izgledao strašno. Baka će biti tako osamljena ako djed umre. Jednostavno je ne mogu zamisliti bez njega. To je kao da jednu osobu presiječeš na pola. Dragi djed, kad sam bila mala, zvao me svojom generalicom s 5 zvijezda. Mislim da ću mu napisati pismo prije nego što odem u školu i potpisati se kao djedova generalica s 5 zvijezda. Nitko drugi neće znati o čemu je riječ, ali on hoće. Vidimo se poslije. Tata je upravo nazvao da vidi kako smo i da nam kaže da se djedu stanje pogoršalo. Sad je u komi i svi smo strašno potreseni, posebno Alex. Kad sam je ušuškala u krevet, kao što mama uvijek čini i poljubila je za laku noć, pitala me može li doći k meni u krevet ako se tijekom noći uplaši. Slatkica mala. Ali što možeš reći nekome kad se grozno osjeća, a nema pravih odgovora? Onda sam otišla u Timovu sobu i njega poljubila. I on je prilično potresen. Svi smo loše, čak i tata. 4. svibnja. Tim, Alex i ja smo svi ustali u isto vrijeme. Spremili sobe, napravili doručak i zajedno oprali posuđe. Bili smo jako djelotvorni, ako to možeš zamisliti. Moram u školu, ali pisat ću još večeras ako se dogodi išta lijepo ili grozno. 21.50. Tata je nazvao, ali stanje je nepromijenjeno. Djedu je malo gore, ali se još drži. Liječnici ne mogu predvidjeti što će se dogoditi, ali mislim da je stanje prilično kritično. Alex se držala za mene i plakala. I ja bih se najradije bila rasplakala. Kuća je bez mame i tate tako velika, samotna i tiha. 5. svibnja. Djed je noćas umro. Doktor sa sveučilišta će preko sutra odvesti Tima, Alex i mene na aerodrom. Idemo na sprovod. Ne mogu vjerovati da više nikad neću vidjeti djeda. Pitam se što mu se dogodilo. Nadam se da nije samo mrtav i hladan. Ne mogu ni misliti o tome kako njegovo tijelo jedu crvi. Ne mogu to podnijeti. Možda se tijelo zbog one tekućine za balzamiranje samo raspadne u prah. Nadam se da je tako. 8. svibnja. Nisam mogla vjerovati da to djed leži u ljesu. Bio je to samo umorni, izmoždeni kostur prevučen kožom. Vidjela sam mrtve žabe i ptice i guštere i piliće, ali ovo mi je bio takav šok. Činilo mi se nestvarno. Skoro kao loš trip. Imala sam sreće što se meni nikad nije dogodio neki jako loš. Doduše, da mi je prvi bio loš, možda nikad ne bih uzela drugi. U tom smislu bi mi bilo draže da je bilo tako. Baka se doimala tako smireno i puna ljubavi. Jednom je rukom zagrlila Aleksandriju, a drugom mene. Draga, snažna baka nije ni jednom zaplakala za vrijeme cijelog dugog, dugog sprovoda. Samo je sjedila spuštene glave. Imala sam čudan, gotovo sablastan osjećaj da je djed uz nju. Poslije sam razgovarala s Timom i on je imao isti dojem. Najgore je bilo kad su lijes spustili u zemlju. To je nešto najgore na svijetu. Aleksandrija i ja smo plakale, iako nitko drugi iz obitelji nije. Trudila sam se biti tako jaka i suzdržana kao oni, ali jednostavno nisam mogla.
Mama, baka i tata su povremeno rupčićima brisali oči, a Tim je šmrcao, Aleks je naravno mala djevojčica, ali ja sam naravno opet napravila scenu. 9. svibnja. Baka se večeras vraća kući s nama i ostaće do kraja školske godine. Onda ću se ja vratiti s njom i pomoći joj da se organizira i preseli k nama dok ne nađe neki stančić u blizini. Ne pamtim da sam ikad u životu bila tako umorna. Nije mi jasno kako se baka uspjeva održati, jer se ja jedva pomičem. Svi izgledamo kao da smo vrlo dugo bili bolesni, čak i mala Aleks. Pitam se kako će nam dugo trebati da se naviknemo na život bez djeda. Hoće li ikada više biti isto? Kako će se draga baka snaći? Kad se preseli u novi stan, često ću odlaziti k njoj i voditi je u kino i u šetnju i slično. 12. svibnja. Jutro sam pogledala kroz prozor i vidjela da niče nova trava i opet sam počela neobuzdano plakati. Zapravo ne razumijem uskrsnuće. Ne mogu zamisliti kako će se djedovo tijelo, koje će istrunuti i biti pokriveno pljesni i raspasti se u prah, ponovno spojiti. Ali ne znam ni kako smeđa isušena lukovica gladiole može ponovno procvasti. Valjda Bog može ponovno spojiti atome, molekule i tijela kad to može gladiola koja čak nema ni mozak. Od toga se bolje osjećam i ne znam kako mogu očekivati da shvatim smrt kad ne shvaćam ni kako funkcioniraju televizija, struja ili gramofon. Zapravo, razumijem tako malo da mi nije jasno kako preživljavam. Jednom sam negdje pročitala da se ljudi služe s manje od 10, čini mi se, posto kapaciteta svoga mozga. Zamisli, kako bi bilo imati 90% više sposobnosti razmišljanja i svu je iskoristiti. To bi bilo fantastično. Kako bi ovo bio čudesan planet kad bi naši mozgovi bili 90% djelotvorniji nego sad. 14. svibnja. Noće sam imala noćnu moru o djedovu tijelu prekrivenom crvima i mislila sam o tome što bi se dogodilo kad bih ja umrla. Crvi pod zemljom ne prave razlike. Ne bi ih bilo briga što sam mlada i što je moje meso čvrsto. Na svu sreću, mama je čula kako ja učem, pa je došla i pomogla mi da se priberem. Onda smo otišle i popile malo toplog mlijeka, ali još sam se grozno osjećala, a nisam joj mogla reći što je. Ona je sigurno mislila da to ima neke veze s vremenom kad sam bila pobjegla, a nisam joj mogla reći istinu jer je ona još groznije. Još sam se tresla kad sam popila mlijeko, pa smo obule cipele i šetale se vrtom. Bilo nam je malo hladno, iako smo navukle kućne ogrtače preko spavačica, ali razgovarale smo o mnogim stvarima. Među ostalim i o tome kako ću postati socijalna radnica ili nešto slično. I mami je vrlo drago što želim pomagati drugima. Stvarno ima razumijevanja za mene. Svi bi trebali imati sreće kao ja. 15. svibnja. Teško mi se usredotočiti u školi. Nisam znala da smrt tako pogađa. Osjećam se iscijeđeno i na sve se još uvijek moram prisiljavati. 16. svibnja. Danas me tata odveo na proturatne demonstracije na sveučilištu. Jako je zabrinut i uzrujan zbog studenata i razgovarao je sa mnom kao da sam odrasla. Baš sam uživala. Tata nije tako zabrinut zbog militantnih studenata s kojima bi prema njegovom mišljenju trebalo postupati oštro, nego više zbog onih koje je lako zavesti na krivi put. Ja sam zabrinuta zbog njih. Zabrinuta sam zbog sebe. Poslije smo otišli posjetiti doktora koji je također veoma zabrinut za mlađi naraštaj. Mnogo je govorio o tome kamo sve to vodi, a onda je naveo neke statističke podatke koji su me doista iznenadili. Nisam zapamtila ni polovicu jer je tako brzo govorio, ali na primjer, svake se godine ubije 1000 studenata, a još 9000 pokuša. Spolne bolesti su porasle 25% među mladima moje dobi, a trudnoća još više unatoč piluli. Rekao je i da je strašno porastao broj zločina i duševnih oboljenja mladih. Zapravo, govorio je same strašne stvari.
Kad smo otišli, ne znam je li mi bilo bolje jer je tolikim drugima kao i meni ili lošije, jer su svi odjednom poludjeli. Ali iskreno govoreći, ne mislim da su mladi za to krivi, barem ne sasvim. Ni odraslima ne ide mnogo bolje. Zapravo, ne znam nikoga koga bih poželjala za predsjednika države osim tate, kojega nikad ne bi izabrali jer sam mu jak čin. 19. svibnja. Danas sam opet imala paniku. Netko mi u torbicu stavio joint i strašno sam se prepala. Morala sam izostati sa sljedećeg sata i odvesti se taksijem k tati. Jednostavno ne razumijem zašto me ne ostave na miru. Zašto me ovako muče? Je li muka zato što sam tu? Mislim da je tako. Mislim da me žele zbrisati s lica zemlje ili me poslati u ludnicu. Kao da sam otkrila golemi špijunski krug i sad više ne smijem ostati živa. Tata kaže da moram biti jaka i zrela. Dugo je razgovarao sa mnom i zahvalna sam što mu je stalo, ali znam da ne razumije njihovu motivaciju ništa bolje nego ja. Osim toga, on ne zna za Richija i Lejna i ostale. Rekao mi je da me cijela obitelj podržava. Ali kako mi to može pomoći kad je cijeli svijet protiv mene? To je kao djedova smrt. Svi se grozno osjećaju, ali nitko ništa ne može poduzeti. Čak ni ja. 20. svibnja. Uspjela sam se natjerati da ponovno učim, pa mi je lakše. Barem ne razmišljam, o, znaš već čemu. 21. svibnja. Baka je bolesna, ali mama misli da je to samo od tuge. Nadam se da ima pravo, jer baka stvarno grozno izgleda. Zamalo sam zaboravila. Tata mi je nabavio propusnicu za sveučilišnu knjižnicu i danas sam prvi put otišla. Stvarno je zabavno. Osjećala sam se tako odraslo i mnogi su mislili da sam studentica. Nije li to smiješno? 22. svibnja. Danas sam u knjižnici upoznala jednog dečka. Zove se Joel Rims i na prvoj godini. Učili smo zajedno, a onda me otpratio do tatinog ureda. Tata imao posla, pa smo sjedili na stubama pred zgradom i čekali ga. Odlučila sam ne pretvarati se pred Joelom, nego mu reći istinu o sebi i dopustiti da sam odluči. No dobro, gotovo cijelu istinu. Rekla sam mu da imam samo 16 godina i da smijem dolaziti u knjižnicu zbog tate. Vrlo je drag. Samo se nasmijao i rekao da je to u redu jer mi onako nije mislio zaprositi još ovaj semestar. Kad je tata izišao, sjedio je neko vrijeme s nama na stubama i razgovarali smo kao da se svi oduvijek poznajemo. Bilo je super. Prije nego što je otišao, Joel me je pitao kada ću opet doći učiti, a ja sam mu rekla da učim po cijele dane. Čini mi se da mu je to bilo drago. 23. svibnja. Dragi tata, vjerojatno bi se trebala ljutiti na njega, ali se ne ljutim. Otišao je i pogledao Joelove podatke i rekao mi sve o njemu. Baš me nasmijala pomisao na to kako tata špijunira da bi mi pribavio informacije. Uglavnom, Joel ubrzano studira jer već je na sveučilištu iako je tek navršio 18 godina. Tata mu je umro, a mama mu radi u tvornici, a on radi smjenu od 7 sati svaki dan kao školski čistač. Radi od ponoći do 7 ujutro, a onda ponedjeljkom, srijedom i petkom ima predavanja već u 9. Kakav raspored. Tata me upozorio da ga ne ometam u učenju i obećala sam da neću. Ali ako me želi svako poslje podne otpratiti od knjižnice do tatinog ureda, čak i subotom, ne vidim što tu ne valja. A ti? Na večer. Joel me stvarno otpratio do tatinog ureda. I bilo je gotovo kao da smo na sudaru. Oboje smo bili zbunjeni, smijali smo se i čavrljali i govorili u isto vrijeme. Bilo je vrlo zbrkano i divno. Joel kaže da nikad nije imao mnogo vremena za djevojke i nije mu jasno odakle tako mnogo znam o njemu. Rekla sam da je to samo ženska intuicija. Nisam li dosjetljiva? 25. svibnja. Joel me opet otpratio do tatinog ureda i nisam ja to predložila, ali tata ga je pozvao da sutra dođe na večeru. Mama je rekla da njoj odgovara, a znam da jedva čeka da ga upozna jer me tata zadirkuje.
26. svibnja. Odjurila sam kući iz škole i pomogla mami pospremiti kuću kao da dolazi kralj svijeta i provjerila sam imamo li sve sastojke za kolačiće s narančama, moj jedini specijalitet. Jedva čekam. Kasnije. Joel je upravo otišao. Večer je protekla fantastično. Ne znam zašto to kažem, jer su oni tata većinu vremena proveli zajedno. Valjda zato što je njegov tata umro kad mu je bilo 7 godina, ali imali su dobar odnos. Čak je i Tim bio zadivljen dok su razgovarali, osobito o Joelovim mogućnostima za školovanje. Mislim da je Tim počeo razmišljati o fakultetu. Već. Moji kolačići su bili savršeni, čak je i baka rekla da ih ni ona ne bi bolje napravila, a Joel ih je pojeo 7. 7! I rekao je da bi ih ponio u džepu za doručak da je koji ostao. Naravno, da je ostao, on to sigurno ne bi rekao. Prilično je suzdržan. Pitaću mamu, smijem li ispeći pleh samo za njega i ostaviti mu ih kod tate. 29. svibnja. O, dnevniče, zamisli što se dogodilo. Tata nam je za večerom rekao prekrasnu vijest. I to jako ležerno. Pokušat će Joelu pomoći da dobije stipendiju. Kaže da je prilično siguran da će uspjeti, ali će zato trebati vremena i ja ništa ne smijem reći dok sve ne bude sređeno. Nadam se da se neću izlanuti. Čuvanje tajni mi baš ne ide. Postscriptum. Čini se da je u školi sad sve u redu. Nitko ne razgovara sa mnom, ali me nitko ni ne gnjavi. Ha, valjda ne možeš imati sve. 1. lipnja. Danas je prodana bakina kuća. Odlučili su da jednostavno daju sve zapakirati i staviti u skladište. Rasplakala se kad je čula. Prvi put sam je vidjela kako plače. Djeda nema, a sad kad više nema ni kuće u kojoj je provela gotovo cijeli život, valjda joj sve izgleda tako konačno. Kasnije. Pitam se, sviđam li se stvarno Joelu? Misli li da sam slatka ili zgodna ili privlačna? Jesam li tip djevojke koja bi mu mogla nešto ozbiljno značiti? Nadam se da mu se sviđam, jer se on meni jako sviđa. Zapravo, mislim da ga volim. Gospođa Joela Rimsa, gospođa Joela Rimsa, gospodin i gospođa Rims, doktor i gospođa Rims. Ne izgleda li to super? 2. lipnja. Upravo je nazvala gospođa Larsen i rekla mi da je Jen obećala da će joj pričuvati dijete, ali u posljednjem trenutku otkazala, što joj je i slično. No dobro, mogu i tamo učiti. Moram skupiti stvari, vidimo se. Poslije podne. Dragi dnevniče, tako sam izmučena i umorna i tužna i iscrpljena i sita. Jen se vratila pola sata nakon što je gospođa Larsen otišla i rekla da ona želi čuvati dijete jer joj treba lova. Ali nisam je mogla pustiti jer je bila ušlagirana, a dijete ima tek 4 mjeseca. Ali nije htjela otići pa sam na kraju morala nazvati njezine roditelje da dođu po nju. Rekla sam im da joj nije dobro, ali do vremena kad su stigli ona se posve otkačila. Slušala je ploče tako glasno da bi probudile bebu koja je onako bila mokra i uplakana, a ja ju se nisam usudila ni presvući jer sam se bojala što bi Jen mogla učiniti. Bila je toliko razvaljena da su je mama i tata morali odvući do auta i oboje su plakali i molili me da ne kažem njezinom socijalnom radniku. Nadam se da sam ispravno postupila. Vjerojatno nisam trebala zvati njezine roditelje, ali stvarno je se nisam mogla osloboditi, a s bebom je nikako nisam mogla ostaviti. Mogu već zamisliti kako će biti sutra kad se to pročuje u školi. Mene nitko neće htjeti ni slušati. Osim toga, narkomani ne razumiju strah za bebu. Ništa oni ne razumiju. 3. lipnja. Mama i tata kažu da sam sinoć postupila upravo onako kako treba i žao im je što nisu bili dostupni da mi pomognu. Ali što bi mogli učiniti osim da nazovu Jenine roditelje? Zapravo, možda bi bilo još gore da su i oni bili tamo. Tko zna? Sad moram ići.
posle podne. Srela sam Jen u hodniku i pogledala me s takvom gorčinom i mržnjom kao nikad prije. Osvetit ću se ja tebi, gospođice Čistunko, rekla je, zapravo viknula pred svima. Pokušala sam joj objasniti, ali ona se okrenula i otišla kao da ja ni ne postojim. Poslije sam otišla u knjižnicu. Joel je primijetio da nešto nije u redu, pa sam mu na kraju rekla da me hvata prehlada i da se grozno osjećam. To posljednje je bilo točno. Rekao mi je neka uzmem aspirin i legnem. Život je tako jednostavan za pristojne ljude. Ne znam što je Jen rekla ostalima, ali mora da je nešto stvarno gadno, jer mi se sad rugaju i hihoću, što je mnogo gore nego kad su me ignorirali. Voljela bih da mogu razgovarati s Joelom, ali neću čak ni otići u knjižnicu, previše sam napeta. Ponijeću knjige kući i učiti u svojoj sobi. Moja soba će biti čitav moj svijet. Joel me upravo nazvao iz knjižnice jer se zabrinuo za mene. Razgovarao je s tatinom tajnicom, a ona mu ništa nije mogla reći. Tako mi je drago što je nazvao, ali rekla sam mu da sam bolesna i da ovaj tjedan neću dolaziti u knjižnicu. Stvarno sam bolesna, zlom je od tih sjebanih narkomana i dilera koji me progone. Uglavnom, Joel me pitao bi li mi smetalo da me nazove svaku večer. Ja mu nisam rekla da ću sjediti pokraj telefona i čekati, ali hoću. Ali ti si to već i onako znao, zar ne? 7. lipnja. Baki je noćas pozlilo. Mislim da jednostavno ne želi živjeti bez djeda. Nije sišla na doručak. Odnijela sam joj pladanj, ali samo se poigravala hranom. Poslije škole ću otići malo sjediti s njom umjesto da odem u knjižnicu, kao što sam napokon odlučila učiniti. Joel će shvatiti. Vidimo se poslije. 8. lipnja. Tako su me pritisli da ne znam što da radim. Jen mi je prišla kad sam izlazila iz škole i prosiktala. Reci onoj svojoj sestrici da ne uzima bombone od neznanaca, pa ni od prijatelja. Osobito tvojih prijatelja. Ali ne bi to Jen učinila. Ne može. Što god mislila o meni, sigurno mi se ne bi osvetila preko Aleksandrije. Ili bi? Da joj barem mogu objasniti, ali ne znam kako. Voljela bih da o tome mogu razgovarati s mamom ili tatom ili Joelom ili Timom, ali što god ja poduzmem kao da samo još pogorša stvari. Pokušat ću jednom za večerom, onako kao usput, reći da u svetoljubivi klinci znaju staviti LSD na bombone ili žvakače i daju ih nekom. Možda će me ozbiljnije shvatiti ako kažem da nam je nastavnik pričao o klincu koji je u Detroitu od toga umro. Moraju paziti. 9. lipnja. Vraćala sam se iz trgovine kad se neki auto pun klinaca zaustavio pokraj mene i počeli su vikati stvari kao što su: vidi, vidi, eno one radodajke, gospođice Čistunke. Ne, to je gospođica Lajavica. Gospođica Super Lajavica. Što mislite, što bi se dogodilo kad bismo stavili malo šita u auto njezinog starog? Ne bi li bilo super kad bi Murija pokupila njezinog starog gospodina profesora? Onda su mi dobacivali sve pogrdne nadimke koji su se mogli sjetiti i odjurili smijući se kao ludi, a ja sam ostala kao zdrobljena ili premlačena. Mislim da me samo žele izludjeti prijetnjama. Ali tko zna? Prošlog ljeta sam čitala o nekim drogiranim klincima koji su stavili mačku u perilicu i uključili je da vide što će se dogoditi. Možda bi ovi stvarno voljeli vidjeti kako bi tata reagirao. Kakva je to gomila glupih, ludih gadova. Nisu oni iznad tako nečega, ali ipak mislim da neće otići tako daleko. Možda odustanu, ako ih budem ignorirala. 10. lipnja. Prvi put sam sasvim sigurna da bih i kad bi me zaključali u prostoriju prepunu tripova, spida i svih drugih droga, osjetila samo gađenje, jer vidim što droga radi ljudima koji su mi nekada bili prijatelji. Sigurno me ne bi tako mučili da nisu drogirani, zar ne?
Danas mi je netko u školski ormaric stavio zapaljeni joint i čak je i direktor koji me pozvao znao da ne bih učinila nešto tako glupo. Imam veliku rupu na novoj jakni, neki su se papiri zapalili i sve se zadimilo. Pitao me da mu kažem imena onih koji su to mogli učiniti i premda sumnjam na Jen, ne bih ju se usudila tužiti, a ne želim nabrojati sve narkomane u školi. Tko sam ja da upirem prstom u druge? Osim toga, vjerojatno bi me ubili. Stvarno me strah. 11. lipnja. Tako mi je drago što je školska godina skoro gotova, a iduće godine možda mogu ići u školu u Sjetlu i stanovati kod tete Džini i strica Artura. Voljela bih da baka nije prodala kuću, ali kad je ovako bolesna i onako ne bih mogla biti tamo. Postscriptum. Otišla sam u sveučilišnu knjižnicu i Joel i ja smo neko vrijeme sjedili na travnjaku, ali to više nije isto. Kao da je svakog dana sve gore. Da je barem Joel tatin sin, da se barem ja nikad nisam ni rodila. 12. lipnja. Večeras je školski ples, ali ja naravno ne idem. Čak mi George, s kojim sam prije izlazila, sad gleda s prezirom ili se pravi da me nije ni vidio. Očigledno me svi sve više ogovaraju. Ne mogu ni zamisliti što govore o meni, nikako da ih zaustavim. Mislim da me staro drogeraško društvo pokušava potpuno izludjeti, a još malo pa će i uspjeti. Mama i ja smo danas bile na tržnici i srele smo Marsi i njezinu mamu. Dok su one razgovarale, Marsi se okrenula prema meni i sve se vrijeme dražesno smiješeći i rekla: "Danas imamo tulum i to ti je posljednja prilika." Rekla sam ne, hvala, što sam mirnije mogla, ali činilo mi se da ću se ugušiti. Stala je samo 5 centimetara od svoje mame. Onda se opet onako nasmiješila i rekla: "Bolje ti je da dođeš i uštediš si trud jer ćemo ti onako srediti." Možeš li to vjerovati? 15-godišnjakinja iz obrazovane, ugledne obitelji ne bi valjda javno prijetila drugoj djevojci. Ne u onoj lijepoj, čistoj voćarni. Mislila sam da ću izgubiti razum, da će mi na licu mjesta mozak ispasti i rastopiti se. Dok smo se vraćale kući, mama je primijetila da sam vrlo tiha. Onda me pitala zašto ne zamolim onu simpatičnu Marcy Green da mi povremeno sredi neki sudar. Simpatična Marcy Green. Ha ha, možda stvarno ludim. Možda se sve to zapravo ne događa. 16. lipnja. Baka je sinoć umrla u snu. Pokušala sam si reći da je otišla djedu, ali tako sam potištena da mogu misliti samo o tome kako je crvi proždiru tijelo. Prazne očne duplje i u njima cijele kolonije crva. Više ne mogu jesti. U kući je ludnica zbog sprovoda. Jadna mama, oboje roditelja za 2 mjeseca. Kako to može podnijeti? Čini mi se da bih ja umrla kad bih sad ostala bez roditelja. Pokušavam joj pomoći i olakšati, ali tako sam iscrpljena da se na sve moram prisiljavati. 17. lipnja. Joel je čuo da je baka umrla i nazvao me da mi izrazi sućut. Stvarno me ohrabrio i ponudio da svrati sutra poslije pogreba. Tako mi je drago što će doći. Treba ću ga. 19. lipnja. Mislim da me danas spasilo samo to što sam znala da će me Joel čekati. Svaki put kad sam bila na rubu da se rasplačem, pomislila bih na njega kako sjede u našem dnevnom boravku i odmah mi je bilo lakše. Da je barem i mama imala na što misliti. Bila je strašno potresena. Nikad je nisam vidjela u takvom stanju. Tata se trudio koliko je god mogao, ali mislim da ona toga nije bila ni svjesna. Kad smo se vratili kući, Joel i ja smo sjedili u vrtu iza kuće i dugo pričali. Njemu je tato umro kad je imao 7 godina i otad je često razmišljao o smrti i životu. Tako je zreo da ne mogu vjerovati da nema već 100.000 godina. Osim toga, vrlo je duhovan, ne religiozan, nego baš duhovan i vrlo osjećajan. Mislim da je cijela naša generacija takva. Čak i na tripovima mnogi misle da su vidjeli Boga ili došli u dodir s nečim nebeskim.
Uglavnom, kad je odlazio, Joel me nježno poljubio u usta. Prvi put. Tako je dobar i drag da se nadam da ćemo jednog dana imati jedno drugo. Stvarno se nadam. Najgore je danas bilo vidjeti kako blagu, dragu baku spuštaju onu mračnu, beskrajnu rupu. Kao da ju je progutala. Činilo mi se da ću početi vrištati kad su bacali zemlju na njezin ljes. Ali Joel mi je rekao neka ne mislim na to, jer smrt zapravo ne znači to i vjerojatno ima pravo. Uopće ne mogu razmišljati o tome. 20. lipnja. Sad kad je škola završila, ima mnogo društvenih događaja i trudim se da me ne boli što mene nitko ne poziva. Osim toga, vjerojatno je nepristojno željeti izaći sad kad je baka umrla. Ali iskreno govoreći, dragi dnevniče, dojadilo mi je što me stalno zaobilaze, a ja se moram pretvarati da me to ne boli. Tako sam umorna od toga da katkad poželim opet pobjeći i više se nikad ne vratiti. 22. lipnja. Sinoć je policija na nekom tulumu pokupila nekoliko klinaca, a danas svi za to okrivljuju mene. Jen mi je, kad je prošla pokraj mene, rekla da se ovaj put neću izvući s otkucavanjem. Pokušala sam joj reći da ne znam ništa o tome, ali kao i obično nije me htjela slušati. Ne znam što ću ako me opet počnu gnjaviti. Stvarno mislim da to više ne mogu podnijeti, čak ni uz podršku koju mi daju Joel i moja obitelj. Jednostavno je preteško. 23. lipnja. Sve je pošlo po zlu i ja više ne mogu. Stvarno ne mogu. Danas sam išla ulicom uz park kad me neki dečko kojeg nikad prije nisam vidjela zgrabio i prijetio mi. Savijao mi je ruku i vrijeđao me. Prolazili su mnogi drugi ljudi i htjela sam vrištati, ali nisam mogla. Tko bi mi pomogao? Pristojni klinci ni ne znaju da postojim. Onda me gurnuo iza nekog grma i poljubio me. To je bilo nevjerojatno ponižavajuće i odvratno. Gurnuo mi je jezik u usta i kružio njime sve dok se nisam zagrcnula i počela plakati. Onda mi je rekao da me samo treba dobro pojebati i da mi je bolje da nikome ništa ne kažem, jer će se inače vratiti i ozbiljno porazgovarati sa mnom. Tako sam se uplašila da sam otrčala u odvjetničku kancelariju i zamolila odvjetnika da me odveze kući. Oni mama su mislili da mi je pozilo, pa me mama odvela u krevet. I jest mi zlo. Još uvijek ne mogu prestati povraćati i ne mogu se usredotočiti. Što da radim? Što? Ne mogu reći mami, nakon djeda i bake to bi joj bila posljednja kap. Što da radim? Upravo je prošao neki automobil koji je palio i gasio svjetla i trubio i cijele obitelji strčala da vidi što je osim mene. Jednostavno mi više ni do čega nije stalo. 24. lipnja. Jutro sam za doručkom rekla svojima da me staro društvo opet jako gnjavi. Tata je ponudio da će razgovarati s njihovim roditeljima, ali ja sam ga molila da to ne čini, jer bi sve bilo samo još gore. Čak sam rekla tati da zaključava auto, jer je netko zaprijetio da će mu podmetnuti marihuanu. Naravno, ponovno sam morala upozoriti Tima i Alex da se čuvaju, ali ništa ne pomaže. Kao da smo pod opsadom, a nitko drugi to ne shvaća osobito ozbiljno. Tata misli da me oni samo zezaju i da mi ne bi zapravo ništa učinili. Nisam mu mogla reći što se jučer dogodilo, pa ću ga morati pustiti da i dalje misli kako je sve u redu. Kasnije. Draga mama me danas odvezla na sveučilište da vidim Joela. Rekla je da mora nešto uzeti u tatinom uredu, ali znam da je samo htjela biti pažljiva. Stvarno je tako draga. Nakon što sam malo popričala s Joelom, ne znam zašto, ali zamolila sam ga da se prošeta sa mnom. I dok mi se srce raspadalo, rekla sam mu djelomičnu istinu. Nisam mu namjeravala reći, ali sad mi je drago što jesam. Reagirao je onako kako sam oduvijek znala da će reagirati. Rekao je da mu je stvarno stalo do mene i da je uvjeren da ću ja s tim izići na kraj, jer sam u biti dobra i jaka. Možda je to rekao samo zato što odlazi kući sad kad je gotovo renoviranje sveučilišta,
ali dao mi je zlatni sat koji je njemu dao otac, a ja njemu bakin prsten. Bilo je grozno. I sad se osjećam kao da se u meni nakupilo sivilo svih sivih dana na svijetu. 25. lipnja. Danas je u našoj četvrti bila ludnica. Svi su trčali i spremali se za večerašnju proslavu svršetka školske godine. Nitko od drogeraša me nije ni pogledao i to mi je drago. Možda imaju neki drugi projekt. Čudno je da tako velika gimnazija može biti podijeljena na dva posve različita svijeta, koji kao da ništa ne znaju jedan o drugom. Ili možda ima mnogo svijetova. Je li škola zapravo kao malo zvijezđe i svaka manjinska skupina ima vlastiti svijet? Svijet za siromašne, svijet za bogate i svijet za narkiće. Možda čak zaseban svijet za bogate narkiće, a zaseban za siromašne. A svi smo nesvjesni ostalih svijetova sve dok netko ne pokuša prijeći iz jednoga u drugi. Je li to grijeh? Ili je najveći problem vratiti se na svijet iz kojeg si došao? Nije moguće da svi koji su kušali drogu imaju ovakve probleme. Ili ih možda ipak imaju? Valjda ću to otkriti u budućnosti. Ili ću barem pokušati. Kris je imala sreće. Njezini su se jednostavno preselili u grad u kojem je nitko ne poznaje. Postscriptum. Danas sam srela troje pristojnih učenika i pitali su me hoću li doći na proslavu i sve tako. Možda se led ipak probija. Nadam se. 27. lipnja. Probudila sam se tek u 11:30 i osjećam se odlično. Ptice pjevaju pred mojim prozorom. Ljeto je, dragi prijatelju, i ja sam živa i sretna u svojem dobrom starom krevetu. Hura! Mislim da ću se upisati u ljetnu školu i ići na predavanje. Onda možda sljedeće godine mogu ići u sveučilišnu ljetnu školu. To bi baš bilo super. 1. srpnja. Zamisli, prvi dan srpnja, da je barem Joel tu da vidi kako je sve lijepo. Iz njegovih pisama vidim da je već jako osamljen. Čini mi se da je njegova mama draga, ali nije neka intelektualka, a njemu nedostaje netko za razgovor kao što su moji roditelji. Napisao je neka mu obećam da ću uživati u njima i za sebe i za njega. Prestala sam odlaziti na satove klavira još davno, ali danas sam opet počela. Učiteljica mi je dala strašno težak koncert, ali valjda ću ga svladati. Želim da Joel bude ponosan na moju glazbenu nadarenost, kao i sve drugo. Postscriptum. Tim i ja smo jučer otišli u dugu šetnju i sreli smo Jen u trgovini i Marsi u parku i nijedna ni druga nisu obraćale pozornost na mene. Super. Valjda su odustale od mene sad kad su praznici. Odustale su od mene i napokon mogu biti slobodna. A nije li to najljepši osjećaj na svijetu? Tako sam sretna da bih mogla umrijeti od sreće. 3. srpnja. Danas je još jedan krasan dan, osim što je tata dobio fotografije bakinog groba i nadgrobnog spomenika koji je napokon podignut. Lijep je, ali se stalno pitam u kakvom je stanju sad njezino tijelo. A tek djedovo, njegovo je sigurno grozno. Jednom ću u knjižnici uzeti knjigu o balzamiranju i otkriti kako se sve to odvije. Razmišljaju li i mama i tata i Tim o takvim stvarima ili samo ja? Jesam li morbidna zbog moje prošlosti? Valjda ipak nisam, jer Joel mi je rekao da je i on razmišljao o takvim stvarima kad mu je tata umro, a njemu je bilo samo 7 godina. 7. srpnja. Gospođa Larsen je slomila nogu u prometnoj nesreći, ja odlazim k njoj svaki dan i spremam i kuham i brinem se za bebu dok ne dođe njezina mama. Dobro će mi doći u budućnosti. Mala Luen je slatka. Uživaću. Sad moram ići na svoj novi posao. Nadam se da gospodin Larsen neće stalno jesti u bolnici jer želim vježbati kuhanje. Vidimo se. Dragi moj prijatelju, tako sam zahvalna što su dopustili mami da te donese u tvojoj zaključanoj kuti. Bilo mi je užasno neugodno kad me sestra natjerala da je otključam, izvadim tebe i rezervne olovke i kemijske.
ali valjda su samo htjeli provjeriti da nisi pun droge. Ne osjećam se stvarno, kao da sam netko drugi. Još uvijek ne mogu povjerovati da mi se ovo dogodilo. Na prozoru je debela žica, to je valjda ipak bolje nego rešetke, ali znam da sam u nekoj vrsti zatvorske bolnice. Pokušala sam složiti sliku onoga što se dogodilo, ali ne mogu. Liječnici i sestre mi stalno ponavljaju da će mi biti bolje, ali ništa mi nije jasno. Ne mogu zatvoriti oči jer crvi još gmižu po meni. Proždiru me, pužu mi kroz nos i usta i... O Bože, moram te vratiti u tvoju kutiju jer crvi s mojih krvavih ruku pužu na tvoje stranice. Zaključat ću te, tako ćeš biti na sigurnom. Danas mi je malo bolje. Skinuli su mi povoje s ruku i promijenili ih. Nije ni čudo da me tako bole. Vrhovi prstiju su mi otrgnuti, dva nokta su potpuno iščupana, a ostali su prelomljeni napola. Boli kad pišem, ali poludit ću ako ne budem pisala. Voljela bih da mogu pisati Joelu, ali što bih mu rekla? Osim toga, nitko ne bi mogao pročitati ove žvrljotine, jer su mi obje ruke tako zamotane da izgledaju kao boksačke rukavice. Još uvijek sam prekrivena crvima, ali počela sam se navikavati na njih. Ili sam možda zapravo mrtva, a oni iskušavaju moju dušu. Crvi najprije proždiru moje ženske dijelove. Skoro su mi potpuno pojeli vaginu i grudi i sad su se bacili na usta i grlo. Voljela bih da liječnici puste moju dušu da umre, ali još eksperimentiraju i pokušavaju povezati dušu i tijelo. Danas sam se probudila zdravog razuma. Valjda je loš trip prošao. Sestra kaže da sam tu već 10 dana, a kad sam pročitala što sam zapisala, vidim da sam stvarno bila prolupala. Danas su mi stavljali ruke pod nekakvu svjetiljku da ubrzaju ozdravljenje. Još mi nisu dali zrcalo, ali osjećam da mi je i lice razderano, a isto tako i koljena, i stopala, i laktovi. Zapravo gotovo cijelo tijelo mi je izgrebano i izudarano. Pitam se hoće li moje ruke ikad više izgledati kao ruke. Vrhovi mojih prstiju izgledaju kao hrenovke koje se peku pod onom svjetiljkom. Dali su mi neki sprej protiv bolova. Ruke mi više nisu u zavojima, ali gotovo bi mi bilo draže da jesu, jer ih stalno moram gledati i provjeravati ima li crva. Danas je u moju sobu uletjela muha i ja nisam mogla prestati vrištati. Tako sam se bojala da će položiti još jajašaca na moje lice, ruke i tijelo. Sestra je morala pozvati drugu da joj je pomogne ubiti. Ne mogu dopustiti da me dotakne muha. Možda je najbolje da uopće ne spavam. Ustala sam i otišla do zrcala. 4 nožna prsta su mi slomljene, jedva sam se prepoznala. Lice mi je podbulo i natečeno, crno i plavo izgrebano, a kosa mi je iščupana u pramenovima, tako da ima posve čelavih dijelova. Možda to i nisam ja. Ponovno sam slomila 2 nožna prsta kad sam ustala, pa su mi sad obje noge u longetama. Mama i tata me svaki dan dođu vidjeti, ali ne ostaju dugo. Nema se Bog zna što za reći dok mi se mozak ne sredi. Muči me vrtoglavica, ali sestra kaže da je to samo posljedica potresa mozga. Crvi su gotovo posve nestali. Valjda ih ona i sprej ubija. Doznala sam kako su mi podmetnuli trip. Tata kaže da ga je netko stavio na čokoladu s kikirikijem i valjda je tako jer sjećam se da sam je pojela nakon što sam okupala bebu. Tada sam mislila da mi ju je ostavio gospodin Larsen kao iznenađenje. Ali kad sad razmišljam o tome, ne znam zašto sam mislila da je gospodin Larsen došao i otišao bez riječi. Tu mi je praznina u glavi. Zapravo, čudi me da se ičega sjećam. Ali izgleda da mi mozak nastavlja raditi ma što si učinila. Liječnik kaže da je to normalno i da je doista potrebno nešto vrlo jako da ti mozak potpuno prestane raditi. Nadam se da je to točno, jer mi se čini da sam već podnijela dosta toga.